gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Vjerujem da će ovo danas biti jedno slatko, ali i slano iskustvo, jer najavljujemo jedan poseban festival koji je svima vama jako drag, ne samo u Karlovačkoj županiji, već u cijeloj Hrvatskoj. Danas pričamo o Štrudlafestu, a naši današnji gosti su redom Lidija Žganjar-Gržetić, dobro vam jutro. Dobro jutro. I s nama je Toni Šarić, dobro jutro. Jutro, pozdrav. Naravno, radi se organizatorici i direktoru turističke zajednice Kupa, sam dobro rekla. Područja Kupa. Područja, ja kako sam to zaboravila. Evo jutros, radijski slušatelji to ne mogu vidjeti, ali možda se možemo pozabaviti samim okusima, dok televizijski gledatelji mogu i vidjeti što ste donijeli. Tradicionalno već, Lidija, donijeli ste ovdje štrudlu, i to više vrsta štrudle. Što ste nam donijeli za početak? Za početak ide slana. Slana kombinacija štrudla sa Ozeljskog dvora. Inspiraciju smo pronašli u receptu iz 17. stoljeća. Prema onoj kuhinji koja se je radila na dvoru Zrinskih u to doba. Kombinacija je vrlo zanimljiva. Buče, špek, gljive i džumbir kao taj nekakav srednjovjekovni dodatak. Mi onda od slatkih sam donijela kombinaciju višnja i mak, koja je jako zanimljiva. Jel dobra, Eva? Je odlična. Eva je probala već prije. Da, jesam, da, fakat je odlična. I štrudla jaškovskog baruna, to je kombinacija jabuka, oraha, grožđica i umaka od vanilije. Znači imamo dvije nekakve slatke kombinacije i jednu slanu kombinaciju. Da, dobro. A na Štrudlafestu će ih biti znatno, znatno više. Svake godine se zapravo divimo tome koliko različitih štrudla imate. Na kraju krajeva posjetitelja je svake godine sve više i više bilo. Ovo je šeste izdanje, ako se ne varam, Štrudlafesta. Koliko u ovoj pandemijskoj godini očekujete ljudi, s obzirom da ste na otvorenom, ja mislim da ne bi trebalo biti nekih većih problema? Pa svi programi i cijeli Štrudlafest održava se naravno u skladu sa propisanim epidemiološkim mjerama. U kontaktu smo i sa stožerom, kao što ste rekli, da, sve je na otvorenom. U Jaškovu ima jako puno prostora, šume, livada, rijeke, tako da vjerujemo da će biti puno posjetitelja, reakcije su dobre, puno nas posjetitelja zove iz Zagreba i svih dijelova Hrvatske, ispituju gdje doći, što raditi. Prognoza je jako dobra, tako da vjerujemo da će ovaj vikend opet biti u znaku Štrudle, u selu Štrudle. Toni, moram vas pitati, ovo je nekako za vas kao direktora ovog područja turističke zajednice najveća manifestacija, odnosno najpoznatija manifestacija. Evo, koliko ste ponosni na Štrudlafesta? Da, svakako je najveća i najviše razloga nudi za turistički ponos. I nekako i je naša zajednička manifestacija, dakle na području nas je šest partnera, imamo jednu zajedničku manifestaciju, upravo Štrudlafest je ta, i imat ćemo, i svaki od partnera će se predstaviti i svi ćemo zajedno probati jednu onako objedinjenu ponudu i predstaviti se i uključiti se što je moguće aktivnije u sadržaj, u program, jel? I da, naravno, meni je osobno i inače kao iz te neke turističke perspektive, ovo traje 365 dana za razliku od gotovo svih drugih manifestacija na području. Mi imamo i Štrudla by Bike, jednu novu frontu koju smo otvorili vezano za aktivan odmor i za uživanje na dva kotača. Dakle, sad imamo osim Jaškova još i u Vrhovcu rutu i u Žakanju. I sve ove druge sitne male detalje koji se slažu u mozaik. Kako sam dobro to rekao, jel? Ma odlično, evo, ja se ne mogu dobiti, da. Znači, traje i raste, i od 2015. dakle od tog samog početka, od Guinnessovog rekorda do danas je jako brzo postao kvalitetan i zanimljiv brend, i predviđam divnih sljedećih 5 godina. Dobro. Može li još više taj Štrudlafest po vama, Toni, rasti? A da, sad šta znači, ajmo definirati rast. Rasti svakako ne u obliku, ne mislim na ono što nudi sama Štrudla, nego mislim u obliku nekakvog teritorija, da se širi još dalje, da možda imaš, da duže traje, da nije samo vikend. Dobro, da, to se dovisi o nizu okolnosti, naravno, ali već imamo tjedan Štrudle, već je ovo jedina i najveća u stvari prava gastromanifestacija u Karlovačkoj županiji. Uključeno je jako puno zainteresiranih subjekata i
sve više se uključuju i to raste, recimo. To je zanimljivo da postoji sve veće zanimanje onih koji žele sudjelovati i biti dijelom ovog vikenda, ove priče. I odlično se brendira Jaškovo kao selo štrudla, kao mjesto gdje svi ljubitelji štrudla dolaze na svoje. Dakle, ta nekakva priča se postavlja po meni jako kvalitetno i onako, vrlo sam zadovoljan. Ok, Lidija, moram pitati, kako idemo u Samobor, ne znam, na Krempite, mm-hmm. jel tako onda idemo u Jaškovo na štrudlu? Jesu shvatili Hrvati da je to stvarno ono najbolja štrudla koju mogu ovoga pojesti? Pa je, sve više se prepoznaje Jaškovo kao selo štrudla, kao što je rekao i Toni, radi se na tome već nekoliko godina. Ja iz svoje perspektive sam isto vrlo zapravo sretna kako se to brzo razvilo u ovim našim nekakvim okolnostima. I osim Štrudla by Bajka, koje je spomenuo Toni, isto tako je tu gastro radionica Otkri tajnu najduže štrudle na svijetu, koja funkcionira 365 dana u godini. Tako da su na toj radionici bili gosti, ali stvarno iz cijeloga svijeta, znači od Amerike, Kanade, Južnoafričke republike, Francuske, Nizozemske, dolaze sa našim ambasadoricama štrudla iz Jaškova mjesiti štrudlu, tako da to je proizvod koji može živjeti tokom cijele godine. I ovaj rast koji ste spomenuli, mislim da Štrudlafest svake godine raste što se tiče kvalitete, tu sigurno napredujemo od samog izgleda manifestacije, i ove godine ćete vidjeti puno novih detalja, ali i kroz te turističke proizvode i programe kojih svake godine ima sve više i koji su dio programa, od tih turističkih, Štrudla by Bike, ove godine Štrudla by Boat, ali tu su i ove naše likovne radionice Art Appetit uz domaću štrudlu koju smo radili u petom mjesecu. Znači, nije vezano samo za ovaj vikend kada je Štrudla Fest. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Komentirali smo baš u ovoj pauzi kako uvijek imate lijepo vrijeme za Štrudla Fest. Vas Bog stvarno voli ovaj festival. Pa, mi smo festival dobre atmosfere i slasnih okusa. Radimo Štrudla Fest sa jako puno ljubavi i volje i prema svom kraju, i ponosni smo na cijelu priču o štrudli, pa evo, hvala i na pomoći sa neba koja dolazi svake godine u obliku idealne vremenske prognoze. Definitivno, ovo vikend koji možete provesti u prirodi i jesti najslasnije štrudle s našeg područja. Spomenuli smo samo kratko tjedan štrudle, okrenuo je, dakle, već odavno, bliži se svojem kraju. Koliko restorana ste ove godine imali koji su se uključili u tjedan štrudle i raste li ta ponuda restorana u Karlovačkoj županiji? 23 restorana ove godine su se uključila u tjedan štrudle Karlovačke županije. Iz svih dijelova županije sudjeluju restorani. Dobre su reakcije, okusi su više nego slasni. Opet su ugostitelji vrlo kreativni, kombiniraju razno razne okuse i namirnice, i to je jedna lijepa priča na koju treba još dalje raditi, jer mislim da može postati još jača i jedan odličan motiv za dolazak u Karlovačku županiju, ne samo na jedan dan, nego na dva dana, i to već primjećujemo da gosti tako i kombiniraju izlet u županiju za vrijeme Štrudla Festa za cijeli vikend. Neka poznata lica stižu na Štrudla Fest, sjajni Pažanin, i tu nam je Damir Keđo koji će nas zabavljati u nedjelju, ako se ne varam, na zatvaranju Štrudla Festa, ali naravno najveća zvijezda je Teta Marica. Pa da, jer naše ambasadorice su stvarno prave promotorice štrudle, tradicionalne hrvatske slastice. One promoviraju starinski način izrade te slastice, i to je isto jedna od vodilja Štrudla Festa, da populariziramo domaću hranu, domaće namirnice, starinski način izrade štrudle, da nije to toliko sad komplicirano, a da je znatno ukusnije nego one kupljene kore, i nekakav je ono uvijek gušt kad se čovjek sam doma napravi. Je, slažem se. Toni, vi ste došli u našu županiju živjeti iz neke druge županije, pa evo, jeste prihvatili štrudlu kao jednu slasticu koja se nađe recimo na nedjeljnom ručku za stolom, nešto onako posebno fino, imate neku omiljenu štrudlu možda?
Da, pa naravno, mislim, vjerojatno svaka županija ima svoju štrudlu. Omiljenu štrudlu, da, i to je ljepota cijele priče, da je ta tradicija i da je to nekako još uvijek i zanimljivo i novim generacijama, i sigurno smo mi napravili veliki pomak i približili 21. stoljeću ove generacije prije. I uglavnom, da se vratim sad, omiljena mi je jabuka, ja sam old school momak i nekako sve ovo što sam isprobavao u svim ovim godinama, na kraju sam uvijek u sebi pomislio 9 od 10 jedino ima jabuka. Dobro, većina zapravo. Da, ali to se sad ukusi, divno je isprobati, stvarno je, divim se hrabrosti i umješnosti svih majstora, svakakvih je bilo od škampa, jel, jedne godine smo probali sa škampima, pa te nekih malo egzotičnijih varijanti, pa do ovih jako zanimljivih kombinacija i to je sad stvar, jel, kao ono, o ukusima se ne raspravlja prije svega, ali da je jabuka visoko, da, zasjela. Definitivno je. Ne da prvo mjesto. Dobro, Lije, moram pitati, kako su Hrvati reagirali na tu raznovrsnu ponudu u štrudle? Mislim, svi smo mi naviknuti, ovo, to nije pravi primjer toga. Štrudle od jabuke, višnje, eventualni sir, to je to. Ne znam ovoga, možda je bolje da Toni onda preskoči gastro show Ivana Pažanina, jer on će donijeti Dalmaciju u selo štrudle, tako da... Hobotnice u štrudle. Da, pa baš ćemo vidjeti, evo, pozivam sve slušatelje, gledate da dođu u jedan sat u nedjelju. Poznati hrvatski šef Ivan Pažanin će imati svoj gastro show i bilo je puno upita, a što će gospodin Pažanin raditi? Pa evo, vidjet ćemo u nedjelju. Pa znate što, u početku kad smo krenuli sa Štrudlafestom, zapravo i svim OPG-ovcima koji su proizvodili štrudlu je trebalo nekako malo hrabrosti, a jel stvarno da napravim sa češnjakom, jel stvarno da napravim sa lavandom, ali sada je ta kreativnost postala pa i meni zadivljujuća. Da, nema granica, granica, mislim, to je ipak tijesto koje stvarno može pasati i paše sa svime, samo je stvar, kako je Toni rekao, ukusa, jel? Evo, koja je Marko omiljena? Evo, Marko, Marko je naš kamerman, pa jel ima neko omiljeno štrudlo? Reci nešto. Sir. Slana ili slatka? Oboje. Dobro. Eto, ja sam na višnjama ovim od početka. Meni je trenutno ova Sosjetskog dvora, tako da nas dvije smo onda u ovoj modernijoj. Da, valjda, da. Dobro. Idemo na kratku pauzu. Čini mi se da nam jako brzo vrijeme prolazi, ali još ćemo spomenuti nekoliko stvari o Štrudlafestu, ovogodišnjem šestom izdanju. Nije samo Jaškovo mjesto gdje će se održavati Štrudlafest, vi ste to, Lidija, baš lijepo ukombinirali u neke druge krajeve naše županije, gdje recimo možete otići u Baračeve špilje i kupiti ulaznicu i dobiti štrudlu. Da, i ne samo u Baračeve špilje, u Gradskom muzeju u Karlovcu, na Starom gradu Dubovcu, u Zavičajnom muzeju u Ogulinu, u Ivaninoj kući bajki isto u Ogulinu i naravno u Zavičajnom muzeju u Ozlju. Tako da cijela Karlovačka županija će mirisati ovaj vikend na štrudlu, po štrudli, i to je zapravo odlična stvar da se ne samo Jaškovo selo Štrudle brendira kao selo Štrudle, nego pomalo i cijela Karlovačka županija kao destinacija Štrudle. Osim besplatne Štrudle u Zavičajnom muzeju, isto tako u etnoparku možete krenuti na šetnju Ozljem, naravno uz Štrudlu, uz posebno vodstvo. Sve informacije zapravo o programima i aktivnostima se mogu dobiti na www.štrudlafest.com. Isto tako pozivam sve vaše slušatelje i gledatelje da prate naše društvene mreže, sve je objavljeno. Moram se dotaknuti žitne lađe, mm-hmm. To je stvarno onako jedna posebna atmosfera, plovidba i sve, evo, dvije rute do sada su već rasprodane, uključuju se neke druge, tako? Da, ove godine prvi put surađujemo sa žitnom lađom i reakcije su odlične. Da, dvije rute su već rasprodane i upravo jučer su dana dva nova termina za plovidbu žitnom lađom u Štrudlu.
Gdje se mogu prijaviti oni koji nas sada slušaju, nisu znali da mogu ploviti žitnom mlađom? Znači, tu su i, i adresa info Aurora Kolapis, mislim da je tako, ali treba provjeriti. To je žitna mlađa. Da, na, na internetu je sve dostupno, glavna stranica, dakle www.strudlafest.com, gdje su sve informacije i vode dalje, na ostale informacije i naravno brojevi telefona i turistička zajednica područja Kupa. Svi ćemo informirati sve zainteresirane. Toni, moram vas pitati, što biste vi rekli, uvijek kad se radi neka manifestacija, se razmišlja o targetu, dakle o ciljenoj publici. Ima li Strudlafest ciljenu publiku, odnosno je li to festival koji je namijenjen svim generacijama? Da, pa je. Mislim, prije svih obitelje, vjerojatno na toj listi, na najvišem mjestu, i cilj je dovesti što je moguće više ljudi u prirodu, da se upoznaju sa ljepotama kraja u kojem mi živimo i da nauče cijeniti nekako, da probamo ovim mlađim generacijama prikazati koliko je to zapravo cool i zanimljivo i šta se tu sve može, naravno kroz gastro dio prije svega, a i sad se tu veže naravno sve ovo ostalo, opet se vraćam mozaik. To je riječ o ovogodišnjem gostu. Da, riječ. Da, riječ, mozaik, dobro. Mozaik. Zato što je, da, ja svi govore priča, naša priča, naš mozaik. E, uglavnom, obitelj, znači, i hashtag je provedi dan u prirodi. Znači, idemo odmahnuti se od ekrana, probati što je više vremena se posvetiti druženju i druženju u prirodi. Dobro, znači komunikacija face to face. Što se tiče još jedne stvari oko Strudla Festa i same prirode u našoj županiji, evo, ili imamo kakve povratne informacije ovog gozdenskog kraja, Toni? Kako gosti reagiraju? Jel im se sviđa ovdje? Jel imaju potrebne sve puteve do kojih trebaju doći? Kako gledaju uopće na našu prirodu? Što ih nekako najviše privlači ovdje u našoj županiji u tom dijelu? Pa evo, da, ja sad koliko pratim ovu godinu od veljače i te povratne informacije koje dobivam, da, to je sve. Mi sad imamo zaista s jedne strane i malu sreću što su se sve ove gužve dogodile i na obali i u Zagrebu, i sve više se cijeni ova vrsta mira i ove nekakve manje gužve, jel, koju mi imamo. I to je super. Znači, sad na nama da probamo to kontrolirati i napraviti optimalno, tako da i lokalno stanovništvo i gosti i posjetitelji i svi ovi zainteresirani dionici budu uključeni na najbolji mogući način, naravno, i da nemamo tu gužu. Sad bi bio problem da mi sad dovedemo 10.000 ljudi, onda bi svi rekli, još šta ste mi doveli 10.000 ljudi, još šta ćemo sad, vidi, sve smo tu, da, sve su nam zaprljali, sve nam je ono, a kad ih dođe, ne znam, 20, onda imaš tu drugu vrstu, kakav turizam u Ozlju, daj, nema Šariću ti meni pričati o turizmu, bla, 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 ili kako to priča dalje. Znači, pokušavamo naći sad svi zajedno, evo, u skupu smo se pozicionirali i ovakvim, ovo je smjerokaz, ovo je jedan svijetli primjer i ostalima. Dakle, mi smo se sad, evo, i zajedno sa turističkom zajednicom grada Karlovca i turističkom zajednicom područja 4 rijeke, dakle Duga Resa, udružili smo se formalno, jeli smo, zajedno ćemo nastupati od iduće godine, promovirati ovaj aktivan odmor i aktivan program na rijekama kao neko naše najveće bogatstvo. I ja se uzezam da kažem da su djeca i bogatstvo su naše najveće bogatstvo. Pa definitivno rijeke i priroda jesu naše... Je, sigurno, naše... da, i to je nešto što mi moramo pokušati barem da nastaviti i valorizirati ovo što smo dobili na čuvanje od naših predaka, da ostavimo nekim novim generacijama. Apsolutno, čuvanje je sasvim sigurno i Strudla Festival, održavati cijelo vrijeme tradiciju koja, ja ne znam kako druge zemlje koje nas okružuju, kakva oni, jel vam poznato uopće kakve oni štrudle rade i jel uopće znaju šta je štrudla naša? Pa to je kroz ovih par godina kako radimo Strudlafest i kako smo napravili Guinnessa, bilo je već puno nekakvih komentara i razmišljanja upravo o štrudli, pa kako baš štrudla, jer ono,
svuda u svijetu, ne svuda, ali na puno mjesta možete naći štrudlu. Tako. Veže se uz mnoge zemlje. Međutim, mi smo jednostavno napravili korak dalje. I rekla bih da ipak se razlikuju, ne znam, Hrvatska od Austrijske, a opet razlikuje se od sela do sela, pa od ruke do ruke. Tako je. Ambasadorice do ambasadorice. Najvažnije je to tijesto zapravo, da, ta ruka koja ga razvlači. Da, da, uvijek. Netko voli zapravo i sa više tijesta, sa manje nadjeva. Netko voli da je sva iz sredine, neko voli više krajeve, pa da je hrskavo. Tako da, meni je, ja mislim da je najbitnije da je štrudla domaća prava. Apsolutno se slažem s vama. Pravu domaću štrudlu moći ćete jesti ovog vikenda, odnosno probati ovog vikenda u Jaškovu i na drugim položajima u našoj županiji i na mjestima koji su sami po sebi atraktivni. Onda kad dobijete ovakvu jednu slasticu, ja mislim da vas to sve više i više i više naravno privlači da dođete u naš kraj, u našu županiju. Ali isto tako, evo danas, ako neko bude bio raspoložen zbog ove emisije uživo, da negdje u nekom restoranu gdje god nas sada slušali ode i dobije motivaciju za neku štrudlu, ima ovih ziheraških, dakle sira, jabuka na pretek, ne možete pogriješiti, ali svakako probajte i nešto novo malo da se eksperimentira. Evo na samome kraju, Lidija, i ove godine ste odlučili napraviti one piknik košare. One su dosta atraktivne i primamljive za kupce. Zapravo. Da, posjetitelji su odlično reagirali na njih, jer mislim da one nekako najbolje govore o ovom našem mozaiku kojeg slažemo, što spominje Toni. Provedi dan u prirodi na svježem zraku sa svojom obitelji, prijateljima, odmakni se od ekrana, uživaj u tradicionalnoj gastronomiji, tako da evo, košara je Štrudlomanijak i Karlovačka piknik košara su pravi hit Štrudla Festa. Baš ih je nekako simpatično vidjeti kada svi gosti budu na dekicama, po livadama, u hladovini. Baš jedna dobra atmosfera. Gdje naši slušatelji i gledatelji mogu nabaviti svoju košaricu? Isto tako www.strudlafest.com, sve informacije su tamo dostupne, ali samo bih rekla, znači nije nužno za sve ove programe koje sam navela da mora biti isključiva rezervacija, unaprijed može se doći i na lokaciju pa vidjeti kako je situacija. Tako je, tako je. Dobro. Evo na samome kraju, Lidija, je biste još nešto dodali? Evo, subota i nedjelja od 10 do 19 u Jaškovu selu Štrudle. Prognoza je odlična i vidimo se na još jednom Štrudla Festu. Toni? Hvala na razgovoru i vidimo se u selu Štrudle. Apsolutno se vidimo. Hvala vam lijepo što ste bili danas moji gosti. Do sljedeće godine.